ti, Bože moj. Da ste moje godine kaštanje jesu, bolje da ne znaš. A ne, stvarno, pokojna baba nikad nije govorila vacu, nego stalno šudar. Pa slušaj, ja neke riječi koje volim to, inako sam s početka pričala i spominjala, recimo ni moji stari to nisu govorili, iako su bili stari, nisu te kao starinske riječi, ajde da kažem, one što je nekad, bili su malo obrazovaniji, što bi rekli, moja baba imala, ona je bila 6. godište, ona je imala 7 razreda škole, možeš misliti. U to vrijeme. Da, u to vrijeme i bila tamo prema nekim AFŽ, to jest bilo ružno, pa su, znate kako je to izgledalo u narodu. A bom, brate, ja sam bila u AFŽ-u i moja jeka. Moja toška. Brate, prvo Vorka bila, prva jeka bila u AFŽ-u, stalno na meni govorila šta je, Mandera, moraš se pridružiti, brate, da se vratim na ovaj sadržaj, mislim stvarno, a ti si to u stvari, ovo da ti kažem, to stvarno moram, sjećam se to dobro, to što si jednom rekla, to je bilo prije 2 mjeseca. U komentarima ovako Joja moja kaže, ovo Mandera samo može da spoji. Zašto? Zato što stvarno rijetko je naći knjige gdje ima na jednom mjestu više autora, jer uvijek ima neke petljanije, uvijek ima neke, uvijek nešto ima. Znači. Da. I to je ono, baš kad si to jednom rekla, nekako to baš me ono pogodilo, zato što toliko posla ima iza rada, znači da se sve to spoji, da jednostavno to je ono, ko nije u tom procesu, to čovjek ne može razumjeti. Koliko toga... A čuj, ne može tebe neko ko to ne radi razumjeti. Da, tako to kad si rekla, tako evo sad ću počitati baš ovaj dio. Ja sam rekla, bome ja sinko ne tuim. To je bilo prije 2-3 mjeseca, to je bila jedna kratka tvoja rečenica koja mene na neki način, znaš kad te neko podsjetio, jer obično, znaš, kaže, ne daj Bože da se Srbi slože, to ti je poenta. To je ono kod nas, da. Da. 4 slova. Od nje će ti vjetrina tu povezačnu.